Začutali smo ljubavi. Između nas riječi su nepotrebne. Sve smo ispričali. Sada nas hladnoća osvaja. A kada se sjetim najvrelijih noći, bili smo zaljubljeni. Voljeli se. Nikada dovoljno riječi i vremena da kažemo sve što smo htjeli. A sada samo je tišina glasna, primjetna, znakovita, poručuje: vrijeme je za odlazak. Emotivna distanca je odavno prisutna. U tvom srcu nema mjesta za mene. Razumijem, dolaze nova iskušenja koja su uzbudljiva, koja pale maštu. Mene još vidiš kao u magli, sjenu koja polako nestaje. Nevažna je za novi dan. Sunce koje se rađa obasjaće drugog svojim zracima. Hoćeš li biti sretna ako ti šapne nježne riječi, bude te zvao svojom ljubavi, vrelim usama dotakne tvoje, požar strasti zapali u srcu, vječnim zaboravom ćeš prekriti moje ime, sretne dane i noći. Hoćeš li otići sa ledom u duši? Tišina je znak da si spremna. Idi, milo moja. Mogu li te tako zvati? Bar posljednje trenutke koji brzo odlaze. Iscrpili smo našu vezu. Umorni jedno od drugog. Odlazimo svojim novim stazama. Ti sretnija, a ja sa tugom. Znam, ostaću sam, jer ne želim biti sa drugom.